Županijski odjel za talijansku nacionalnu zajednicu i druge etničke skupine u suradnji sa savjetima mladih Istarske županije Buzeta, Labina, Novigrada, Pazina, Poreča, Pule, Rovinja, Vodnjana te općina Ližnjan, Marčana i Medulin u Labinskoj gradskoj knjižnici organizirao je peti dan mladih Istarske županije. Cilj ove manifestacije bio je poboljšati položaj mladih u Istri, potaknuti ih da se uključe u javni život svoje sredine te da postanu aktivni građani. Putem sudjelovanja u organizaciji i programima manifestacije okupili su se predstavnici mladih u Istarskoj županiji te kroz razmjenu svojih potreba i ideja umrežavaju se u svrhu boljeg i kvalitetnijeg djelovanja i sadržaja za mlade u Istri. Konferencije su odlične jer nam pokažu nešto novo, potaknu nas na nova razmišljanja i da vidimo nove prakse. Tako da evo, gledamo biti što češće na konferencijama. U sklopu događaja prikazan je i videofilm o postignućima u 30 godina postojanja Istarske županije. Mladima se obratio istarski župan. Znam da ste aktivni jer ste u toliko velikom broju ovdje, jednako tako i aktivni u virtualnom svijetu, na društvenim mrežama, ali ja ipak mislim da osobni pogled, stisak ruke i direktan razgovor nikakav virtualni svijet ne može nadoknaditi. Labinski gradonačelnik prisutnima se obratio u ime domaćina. U svom obraćanju zatražio je veću aktivnost mladih. S nama ste danas u gradu koji je po šesti put kandidiran za finale grada u kategoriji mladih, obrazovanja, socijalne politike i demografije. To je znak da dajemo veliki trud. Trud većinom daje prije ili poslije rezultate. Ja ću biti pošten i reći da bi svi htjeli da je demografska slika i u Labinu i Istri još i bolja. Ove godine imamo brojeve koji pomalo govore o tom tehničkom priljevu i nemamo više problema možda kod neke druge županije, ali moramo biti svjesni da moramo biti još i puno bolji. U sklopu Dana mladih predstavljen je i novi zakon o savjetima mladih i nacionalni program za mlade od 2023. do 2025. Održana je i panel diskusija na temu zdravlje mladih, savjetovalište za prehranu, spolno zdravlje mladih i mentalno zdravlje, te okrugli stol na temu svi putevi vode u ICT, postignuća, izazovi i budući trendovi.